Naš veliki Matoš je onima koji su zatirali hrvatsko ime na početku stoljeća poručio: dok je srca, bit će i Kroacije. A ovaj zabrinuti apostol demografske obnove Hrvata danas na Majčin dan poručuje cijeloj Hrvatskoj: dok je majki koje rađaju troje i više djece, bit će i Kroacije. Jedan dječji osmijeh više, to je ono što sebi, svome domu i svojoj domovini možeš najviše učiniti. Marko, ja te krstim u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Drago nam je ovdje spomenuti i Don Bakovića, koji se na različite načine zalagao za čovjeka u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj i drugdje gdje je služio. Njemu vremena nisu bila naklonjena, ali je uvijek pokazivao i danas pokazuje jednu ustrajnost, jednu vjeru u ideale. To je ono što svijetli nama i zato zahvaljujemo Bogu za to njegovo svjedočenje i u crkvi i u hrvatskom narodu. Ja volim čovjeka u Don Anti Bakoviću. On je homo politicus među svećenicima. On misli politički, on hoće svoju Hrvatsku neugroženu, čistu. On pomaže svoj Hrvatskoj, on vjeruje u Hrvatsku, on je uvjeren da Hrvatsku ne smijemo dati za ništa i da je moramo očuvati čistom. Don Anto Baković je izuzetna osoba sa izuzetnim životnim dijelom. On je veliki katolik, on je žrtvovao cijeli svoj život, svoju mladost, svoju slobodu, boreći se za vjeru, za slobodu vjere i boreći se za slobodu svoga hrvatskog naroda. Ono što govori, što piše, zašto se zalaže, na taj način i živi. Najprije se sjećam kako je postao poznat u cijeloj Hrvatskoj preko onih malih pjevača iz Janjeva i tu može se reći da je stekao jedno ime koje nije nikada više izblijeđeno. Poslije dakako kao povjesničar pratio sam na njegovom radu na hrvatskom martirologiju i tu mogu reći da je on učinio mnogo toga što jednostavno teško da bi iko drugi mogao učiniti. On je jedinstveni svećenik kolega u kome je skupljeno integralno katolištvo, hrvatstvo i, da kažem, otvorenost prema svima. Kad je riječ o katolištvu, to je apsolutno pravo vjerje. Kad je riječ o hrvatstvu, to je apsolutno hrvatstvo. Kad je riječ o otvorenosti drugima, svi su mu bliski. Djevojke, lijep pozdrav. I kako ide posao? Jako dobro. E, bravo. Don Anto Baković i danas u poznim 80. godinama gradi svoje monumentalno životno djelo. Nalik nekoj skulpturi,
kojoj treba dodati tek poneki otisak njegove majstorske ruke. Svako je jutro u redakciji Lista Narod, u sjedištu Hrvatskog populacijskog pokreta. Neprestance u pokretu, Don Anto s dubokom vjerom, jasnim umom i s uvijek poticajnim nadahnućem promišlja vrijeme u kojem živi i stalno traži novu ljudsku nadu za boljitak čovjeka i svoje hrvatske domovine. Ne samo u njezinoj svakodnevici, nego i za daleku budućnost. Sve mu ga nadahnjuje golemo životno iskustvo. I sam žrtva izrastao je na pozadini dramatičnog 20. stoljeća, s reljefom izbrazdanim golemim tragedijama, borbama i sukobima, sa sudbonosnim političkim preokretima. U naše doba, kad se aktualne boljke žele zacijeliti općim zaboravom, i sama povijest kao da potiče Don Antu da za pouku mnogima prolista već ispisane i neke još nedopunjene stranice svog životopisa. Svoje djetinjstvo i svoju mladost koju sam proveo u gradu Goraždu na rijeci Drini, gdje su živjeli moji roditelji, 200 metara od rijeke Drine, opisao sam, iako sam bio dječak od 11, 12, 13 godina, ali sam opisao u tri knjige moje drinske trilogije Dječak Drine, Drinske mučenice i Mostovi na Drini. U tim knjigama sam opisao ono što sam vidio, što sam zapamtio i što sam čuo, a nisam nikakvu literaturu imao, ni sam želio imati, jer u knjigama koje su opisivali događaj na rijeci Drinije, u nijednoj od tih knjiga nije bilo ono što sam ja vidio. Tako da je moj opis partizana, moj opis četnika, Talijana, Njemaca, Ustaša, Domobrana, nešto sasvim drugo nego ono što se nalazi u službenoj literaturi. Ovo je naša obiteljska kuća u Goraždu, dakle poveća ono vrijeme, vrlo lijepa, moderna, velika kuća. Ivan Miletić je moj župnik u Goraždu, koji je te teške i tmurne 41. godine bio jedno kratko vrijeme župnik. Ovdje ga vidimo gdje služi na trgu Goraždu misu na Svetog Antu. To je bio poglavnikov imendan. Pa rad toga mu glava otišla. Ovaj ministrant tu koji kleči na oltaru, to sam ja. In Bosnien, deutschen Truppen. Koja god vojska dođe, oficiri bi došli u novu lijepu kuću. Tako da su nam 12 soba, redovito 10 soba, su bili, oficiri su zauzeli, mi bi bili se stisnuli u dvije sobe. To nas je spasilo, što ću objasniti činjenicom da su nakon Travanjskog rata i uspostavljena vlast nezavisne države Hrvatske u Goraždu, bila jedna satnija domobrana i ništa se nije posebno događalo. To su bili neki Zagorci koji se zabavljali sa pravoslavnim djevojkama jednako kao i sa našim katoličkim. U jesen 41. su došli četnici, ali prije njih su bili Talijani koji su došli umjesto domobrana, bili sasvim kratko i preko noći neočekivano i iznenada predali vlast četnicima. Četnici su nakon 2-3 dana već počeli sa klanjem. Oko 8000 je zaklano nedužni ljudi, to su uglavnom muslimani, nešto malo katolika što je bilo, uz napomenu da se tada muslimani izjasne za Hrvate. A ja sam ostao živ, što me tata koji je pobjegao uspio pobjeći. Mama je sakrivena isto u jednu srpsku obitelj, što me tata ostavio u jednoj srpskoj obitelji naših prijatelja Ana Drašković. Jedne noći je došao četnik jedan sa velikim nožem i drži mi nož tu na glavi i pita je li to Tono Baković, je li to Tono? A ova žena kaže, nije budalo jedna, to je od moje sestre, dijete, šta ti je? I ovaj nije bio siguran da li sam ja, nisam sam i otišao. Tako sam te noći trebao biti zaklan, spasla me ta Ana Drašković. Kad sam došao bilo kada kasnije u Goražde, prije nego što bi otišao u našu kuću, ja sam se svratio na pravoslavno groblje i zapalio svijeća na grob Ani Draškovića. Da mi je sad kad se sjećam.
bio sam 10 dana kod njega, onda je ipak postalo opasno, pa ona angažirala jednog četnika koji bi me kao sina od njegove njezine sestre prebacio mami u Goražde, to je s onu stranu Goražda. Ali mi je sašila jednu šubaru četničku i na tu šubaru sašila kokardu. I rekla, to ono ovo nosi dan, noć. Kad bude skinuo ovu kapu, ostaješ bez glave. Ja sam ta 2 mjeseca stano nosio tu šubaru na glavi, čuvao je koliko u glavi. Hodao kud sam htio, koji me četnik sreo, rekao, a evo najmlađega borca kralja Petra. Pa me tapkao po ramenu, nije znao da sam to ja. Ujutru bi svako jutro pobjegao jer su četnici po noći klali, a tamo je bio jedan veliki zid gdje se to klalo. Ja sam išao, obilazio leševe i tražio mog tatu. Ludo sam volio tatu mog. Ja sam ovom svojom rukom barem za ta 2 mjeseca 100 zaklanih glava uzeo u ruku i vidio jer moj tata nije ostavio, pa jel, tražio sam tatinu glavu. Don Anti se posebno usjekla u pamćenje strašna prosinačka noć 1941. kad su četnici pokušali silovati 4 zatočene časne sestre. One su, da bi spasile svoju čast i dostojanstvo žene, iskočile kroz prozor 2. kata vojarne. Na tlu su ih izbezumljeni zločinci do smrti preklali noževima. Katoličke redovnice družbe Kćeri Božje ljubavi desetljećima su djelovale u malom samostanu u Palama pod Noromanije. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Od prvoga dana svog osnutka samostan nije služio samo redovnicama, nego svima, bez obzira na vjeru i narodnost. Don Anto u knjizi Drinske mučenice piše: samo Bog zna koliko je srpske djece ondje učilo osnovnu školu, koliko su srpskih bolesnika sestre odnjegovale. I samo Bog zna koliko su srpske sirotinje nahranile i koliko su suza s lica srpskih žena obrisale te časne sestre, kojima je jedina politika bila ljubiti Boga i bližnjega. Sestra Jula Ivanišević, jedna od ovih mučenica, bila je moja teta, od moje mame sestra. I sad kad se sjetim toga, uvijek mi dođu suze na oči. Dvorili su se gosti i tako. Pa sam ja pomagala i toj našoj mučenici maloj sestri Bernardeti, kuharici. Onda bi govorila uvijek poluglasno neke strelovite molitvice, a srce im se osmirilo se. Majko Božja, pomozi nam. Središte humanosti i dobrote četnici su pretvorili u buktinju. 5 sestara potjerano je na 5-dnevni križni put, dug 65 km, po ledenoj studeni od Pala preko Romanije do Goražda i rijeke Drine. Iznemoglu najstariju časnu sestru, Berhmanu, 76 godina joj je bilo, četnici su ostavili da umre u snijegom zavijenoj pustoši. Ostale 4, Jula Ivanišević, Krizina Bojans, Antonija Fabijan i Bernadeta Banja, podnijele su 15. prosinca 1941. okrutno mučeništvo u rodnom Antinom Goraždu. Mučni prizori neizbrisivi su u njegovu pamćenju. Evo tu sam zatekao tragove krvi, bilo je sve pošpicano krvju. One su tu trebale biti, ovdje. Tu su te ležale na obali, Drine, zaklane, prljave, pune rana. I nisu bile zaklane kao što su drugi bili, da su im grkljom prijavljene, nego su po cijelom tijelu izbodena. Tako da je svaka dobila po 10 boda nože. Pošto moja majka je uzalud išla četničkom komandantu Todoroviću i moli da se pokopaju sestre, onda je mene poslala po grobara Blaška. I grobar Baško je došao sa jednom velikom motkom jer je već led, bila je poledica, pa je već led zahvatio. I on je jednu po jednu niz Drinu, a ja sam otprilike tu je bio neki kao zid mali, pa za svaku, jedino što sam znao, imao sam 11 godina,
da ste pokoj vječni daruje gospodine, svjetlo, svječna, svjetla. I znao sam izmoliti očenaš, dok mi ja izmolio očenaš, on je drugu, prvu, drugu, treću, četvrtu. I tako su sve četiri otišle, a da je sunce divno bacalo svoje zrake na zdrinu, jer su čase čas bile ispod vode, pa dođe opet na površinu, pa se to bijelilo. To je tako jedna živa slika, da sam gledao sve, mosta nije bilo onoga, da sam gledao sve dok nisu iščezle. I tako su, evo, sve četiri časne otišle na zdrinu, zajedno sa tisućama nedužnih muslimana, koji su to samo do vrijeme našli svoj grob u krvavoj Drini. Donantina knjiga o drinskim mučenicama, u više izdanja tiskana na hrvatskom i stranim jezicima, izazvala je veliku pozornost, ne samo vjerničke javnosti. Njihova žrtva bila je otkriće nečega nepoznatog, a toliko uzvišenog, da ih danas vodi na put kanonizacije prema oltaru. I mali Anto još je jednom jedva izbjegao smrt, ovaj put u rodnoj kući. Opisao sam u svojoj knjizi Dječja Drine kako je ušao jedan četnik, čuveni koljač Pero Linić, i došao je da kolje mamu. A ja sam ušao ispod stola, došao prvo, djeti onaj mali ustaša Tono da ga zakolje. Da ga vidiš kako ga kolje. Mama se hrvala s njim, ja opisujem dramatički to hrvanje, to javukanje, taj vrisak. Mama ga dva puta oborila, dakle žena, koliko je mogla imati, 50 godina jača od četnika. Koliko su to bile kukavice. U to upao ovaj oficij pa ga potjerao, mrši džubre jedno. Šta udara ženu, udara, kolje ustaša, ne može ženu klati. Skoro svaki dan je smrt kucala na vrata. Ili kako bi moja majka znala reći, smrt se šuljala oko naše kuće. Da ne mogu se oteti drugačije dojmu nego da nas je spasila. Razumije se, Božja volja i Božja pomoć. Ali izuzetna borbenost i hrabrost naše pokojne majke. Često puta kad razmišljam, dođe mi da mi je žao što nisam bolje svoju majku upoznao. Što nisam imao vremena nikad o tim stvarima, o tim godinama govoriti. Nije se govorilo, nije se ni smilo govoriti. Poslije četnika, koji su duž Drine najokrutnije poklali 8000 ljudi, najviše muslimana, u Goražde su potkraj siječnja 1942. ušli partizani prve proleterske brigade. Dolaze partizani. Ovdje preko puta nađe jednu kuću, dolaze jedan, predstavio se, ja sam vodnik Savo Burić. Ajde ti biti moj kurir, nisam znao što je to kurir. Ajde, radit ćeš mi. I ja sam, šta sam radio kao kurir, da mi neko mislio da sam imao oružje, nisam imao oružje. Nego imao dobre saone, išao tražiti drva i ložio vatru. Ložio vatru proleterima da ne ozebu. Partizani su bili nešto sasvim drugo. To nisu bili oni partizani iz 45. To nisu bili oni partizani od Blajburga. To su bili oni pravi komunisti, oni članovi partije, studenti beogradski, crnogorski. Nije puška pukla, nije bilo nikakvih borbi. Svaki dan je bila priredba, akademija. Tih dana mali je Anto prvi i jedini put vidio Tita. Uz odobrenje majke, vodnik Burić poveo ga je kamionom u Čajniče, gdje se 1. ožujka ustrojavala druga proleterska brigada od 100 partizana i 800 zarobljenih četnika. Don Anto svjedoči o nevjerojatnom prizoru. Ti su četnici, ja sam cijeli mjesec veljaču. Ja sam ložio vatre i brijali su brade. Tada je brico bio najtraženija. Ovo je profesija. Debalo je 800 četnika obrijat brade. I došli smo u Čajniče, došao drug Tito. Ja sam prvo pomislio da je to neki četnički vojvoda, jer je Šubar imao jako veliku, nije imao Titovku. Bio je u crnom odijelu, ali Šubara je bila velika, dugačka, ko biskupova mitra. Kasnije ja nikad nisam vidio, jer sam stalno bio po zatvorima, a kad nisam u zatvoru, onda bi policija došla, milicija došla, pa rekla Šubniče, ne mogu nikud izlaziti iz kuće. I dvojica Srba ispred mene stoje, oba ono bre, ono zna da su Srbi, iz Užica.
On ja uvjerava drugom, bre, sam ti rekao da je Rus. A ma bre, nije Rus, a bre, vidiš da govori. A Tito je stvarno govorio kao Rus. Kako da kažem drugoj drugarici, ono njegovo, neki, ali. Tu sam ga vidio i tu sam bio na osnivanju druge proletarske. Dakle, bio u prvoj proletarskoj Kurir, na osnivanju druge proletarske bio prisutan, a sada se bavim, pišem knjigu o katoličkim svećenicima, Titovim robijašima, koja će nositi naslov najbrojnija Titova brigada. Nije ni ona prva proletarska, nije druga, nego svećenici katolički, oko preko 1000 je drug Tito osudio. Auf Panzer werden eingesetzt. U Goraždu su se mijenjale razne vojske. Kad bi partizani doznali da dolaze Nijemci, to bi vrlo ozbiljno shvatili. Povlačili bi se, ali ne tako žurno. Kad bi netko rekao, stižu Talijani, zavladalo bi veselje. Talijani su se odmah predavali. Bilo bi kaputa, pušaka i mitraljeza, marmelade i makarona. Ali kad se saznalo da napreduje Crna legija pod vodstvom Jure Francetića, navrat na nos bi se pakirali i bježali. U općoj panici jedino je Savo Burić uspio srušiti 3 goraždanska mosta, jednako kao što je to učinio na Neretvi. Došao Jure Francetić, ko danas se sjeća, došli su paradnim korakom, ušli u Goražde, ko prava vojska. I sad ono malo preostali Hrvata, muslimana ili katolika, što su ostali, mi smo mislili sad ćemo mi klat Srbe. I ljudi pitaju Juru Francetića, kad ćemo klat Srbe? Jedna žena pita, gospodine pukovniče, ovaj meni zaklo Srbin 2 sina, ona mi zaklo muža. Jure Francetić, ja znam da je ovo tad teško reći, ja znam da to neko neće shvatiti. Kaže, po naređenju poglavnika niko ne smije ubiti Srbina. Prijavite ga, doće redarstvo. Ja bih molio bilo koga da mi pokaže bilo koji partizanski pa i četnički dokumenat da se Jure Francetić i Crna legija ubili jednog jedinog Srbina ili srpsku majku, ili srpsku ženu, ili srpsko dijete. Ne. Jesu u borbi, da, a to su borbi bili ko sokolovi sivi. Ljudi su vjerovali da Jure Francetić, da ga ne može meta pogoditi, da on nema tijelo, da ima duh. Ko taj Francetić, je zvali ga srpska majka. Pa to danas kad kažem, to je paradoks. A zašto srpska majka? Prvo, nije dao Srbe ubijati. A drugo, kad bi, pogotovo djecu, ženama, može sačuvati. Dakle, kuće su palile, a ljude ubijali, četnici. A Jure Francetić to nije dao. Kažu da se povijest ne ponavlja, no u Goraždu se ponovila krvavih 90. godina. Novovjeki četnici sa starim velikosrpskim ambicijama okružili su grad i razarali ga topničkom paljbom. Goražde se ipak održalo i danas je u sastavu Federacije BiH. Nažalost, u njemu živi samo 80 Hrvata katolika. Nakon našeg boravka u Goraždu, to je bilo negdje 42. godina, 43. Napustili smo Goražde definitivno i preselili se u Sarajevo. No, u Sarajevo je bilo drugačije. Nije bilo pokolja, bilo je pomalo glad, dolazila već kucana vrata, oskudica. Imali smo vrlo lijepu kuću u Sarajevu i to je bila 44. kada su mnogi Srbi, četnici, uhvaćeni partizani, redovna hrvatska vlast je funkcionirala i bili su izvedeni na sud. Bili su u zatvoru centralnom u Sarajevu. A njihove žene ili majke ili šta li su, sestre bi dolazili u posjetu. I nisu imali kome drugom nego Bakoviću, u našu kuću ovdje tu. Že moja mati napravila ležave jer su vlakovi bili rijetki. Bilo je dana kad su jedne žene srpske. Dakle, radi se o tom da su Srbi bili u zatvoru, da je to vlast NDH, a dolazili su im u posjete familija i kod koga će noći nego kod Bakovića. Pročilo se već da moj tata ima tu kuću i da ima dućan, sve znate, ljudi jedni drugim to ispričaju.
A znate ko im je nosio pakete? Ja nosio pakete. Antin je otac spašavao obitelji i druge od gladi, jer je posredstvom Caritasa dovozio vagone žita iz Srijema, stalno u smrtnoj opasnosti. I tako je barem desetak puta tu jesen i tu zimu, 44. 45. tata se izlagao u smrti. Znam da nam je pričao kako je nekoliko puta bomba krajnje pukla, njemu ništa nije bilo. Znao je ikad pod sobi moje mami, Jelko, pa Bog me spasio, pa majka Božja me spasla, bomba krajnje ne pada, je meni ništa. Nekoliko dana prije dolaska partizana, Maksa Luburića ustaše. Oni uopće jedno 70 simpatizera partizana. Tada se znalo da dolaze partizani, znalo se da im treba pomoć i ovaj Maks Luburić i sve objesio. Sjećam se kako je moja majka, kada je čula da to govora, a ludi Luburiću, kudi sada hapsiš, a gdje si bio 41. Za nekoliko dana dolaze partizani, pa će oni to mnogostruko uzvratiti. I tako je bilo. Partizani su se cijelo ljeto osvećivali, koji god došli samo da namireti 70 obješeni, ja sam ih gledao obješene. Partizani su sve kuće pretresali, pa i Bakovićevu. Ono malo Hrvata što je ostalo, postalo je plijen goleme udbaško-knojevske mašinerije. A onda se zbio zlosretan događaj koji je usmjerio Antin životni put. Među gotovo svim sarajevskim svećenicima uhićen je i mladi župnik Ivan Čondrić. Njegovoj skupini odgođena je presuda pred Božić. Puna sudnica ljudi, sve manje više katolika, vjernika. Bilo je skoro 20 ti optuženi. Još jedan Franjevac bio, zao se Franjo Šafhauser. Vojno veće osuđuje. I ja sam bio prisutan kad su izricali presude, bio vrlo blizu Čondrića, 2-3 metra bio od njega. To je bila vojska neka, nije to bilo bila policija, vojni sud bio. I kaže Ivan Čondrić na kaznu smrti streljanje. Franjo Šafhauser kaznu smrti streljanje. Ono ljudi počeli plakati, javukati. Ono je sudio nekoliko rečenica rekao i dao stražarima da ih vode vojnici. A narod poletio prema njima pa je ljubio ruke. To je kod nas u Bosni običaj svećeniku ljubiti ruke. Tu bilo nekoliko žena i muževa, šta ja znam, koji su poljubili ruke Čandrišu i ja došao pa mu poljubio ruke. Svi su plakali, očito sam i ja plakao jer me pogledao u oči i rekao Ante, ne plači, nego me zamijeni. Ja nisam svećeničko zvanje dobio ni u crkvi Bogu se moleći, niti ministrirajući, niti na proces, nego na suđenju mom župniku koji je osuđen na smrt i koji kad su ga vodili na streljanje, meni rekao te reči, ne plaće nego me zamijeni. Tako se je Don Anto našao u Đakovu, gdje je završio 2 godine bogoslovije. I to baš u najgore vrijeme, kad su se Tito i partija počeli osvećivati svećenicima, jer je papa Pio XII. Imenovao Robijaša, nadbiskupa Alojzija Stepinca, za kardinala. Odmazda je stigla sve bogoslove i one u Đakovu, njih 50-ak, koji su bez odgode hitno pozvani u vojsku. Po narodnoj tradiciji, odlazak u vojsku je pravi praznik, ispunjen pesmom i igrom. Mladi regruti su pripremili drvene kofere i poneli ruke. Mladi vojnik Anto Baković tada je iskazao svoju ljudsku i moralnu čvrstinu. Javno se suprotstavljao udbaškim podmetanjima da je Stepinac ratni zločinac. Ja znam da je svetac, govorio je. Spašavao je i Srbe, i komuniste, i Židove, kojega god je mogao. Ta ga je upornost 1953. odvela u zatvor. Upravo posljednjeg dana vojnog roka, a zatim i pred vojni sud. I došao je Badnjak, 53. Dolazi upravnik, kaže, pope, ovaj ćemo ti dan Božić dobro čestitati. Dobit ćeš posebnu čestitku za Božić. Ja mislim, stvarno će mi čestitati Božić kad ono suđenje. I samo me pita, jesi promijenio mišljenje? Rekao, nisam. Jesi ostao pri svom mišljenju? Jesam. Evo ti 4 godine robije. Jesi razumio? Rekao, nisam razumio. Voda, 4 mjeseca. Ma me 4 mjeseca, 4 godine strogog zatvora. Pa zašto? Zašto 4 godine, pita? Jer te tvoje glave tvrde. Tebi treba 4 godine... našeg zada da malo smekšaš. U Niškoj kaznionici bogoslova Bakovića tirali su na najgori rad, u Ciglani, na rad koji uništava čovjeka, slama ga do kraja. Nas je bilo 11 bogoslova u Nišu, svećenika, svi 11 katolički, nijedan pravoslavni nije bio.
na ciglani. Imali smo normu 1800 cigle, to je najgori rad. Ili da napraviš ciglu, ili da umiješaš blato, ili da blato preneseš s mjesta jedno na drugo, tamo gdje se prava cigla. Dakle, to nije bio radi rada, to je bio rad da te uništi, da te slomi. I svaki čas si mogao biti oslobođen teškog rada, pa čak i kuće otići, samo da pristaneš na ono što ti pomoćnik. A pomoćnik je bio šef UDBA u zatvoru. Druže, nisi došao ovdje da kaznu izdržiš, nego si kaznu dobio da se prevaspitaš. Kada mijenjaš tu glavu, to je jedna druga glava koja nema ni pape ni Vatikana. Ovo je slika akademskog slikara Ivana Tomaševića, a prikazuje jedan dio moje robije iz Niša. Ovdje vidite jednu čeliju u podrumu u kojoj četiri robijaša koji su se prevaspitali. Tuku petoga koji sad treba da se prevaspita, ovaj peti sam ja. Dakle, svezali su me i tukli me dva dana i dvije noći i tražili nešto što ja nisam mogao pristati. Na koncu, kad sam u jednom trenutku vidio, jedan od njih mi je rekao: pristani jer ćemo te večeras ubiti. Imamo dozvolu da te ubijemo. Onda sam kapitulirao, da tako kažem. Ali to je trajalo jedan dan. Sutra dan su tražili da dokažem to što oni traže od mene na taj način da me oni prime u svoje društvo, pa da ja budem član ove ekipe, pa da bilo još 10 bogoslova, pa da jedan po jedan dolazi i da tako sređujemo jedno po jednoga. I tu sam kategorički odbio i rekao ne, pa tamo me ubili. I kad su oni vidjeli da sam ja čvrsto, onda su zaista navalili. Ja sam osjetio još nekoliko udaraca i dalje više ne znam šta je. Tek mjesec dana nakon toga mi doktor, jedan mladi liječnik, Srbin je, pošten je bio izuzetno, mi je ispričao šta je bilo. Da je ujutru u mrtvačnici došao da potpiše da me se sahrani, to sam bio ja. Pitao je od čega je umro. Oni su mu kazali potukao se sa osuđenicima pa su oni istukli. Međutim, ja sam vidio da su to oni ubili, a ne da se potukao. I tako nisam dao da ideš na groblje, već ti je bio grob iskopan. Već sam te u šok sobu zadržao i mjesec dana sam se liječio. To su bile rana do rane, udara do udarce. Nišu bi Don Anto zasigurno zaglavio da nije prebačen u Zenicu, gdje je odrobijao posljednje dvije godine. Odmah su ga dali na težak posao tucanja kamena. Ovo je šetnik, ovo tu je šetnik. Evo tu sam tucao kamen. Na kojem prostoru? Evo odmah ovdje, iza ovdje. Poslije nastavka studija bogoslovije u Đakovu, Don Anto je zaređen za svećenika, pa imao mladu misu u Sarajevu. Iako je bio na misama mnogih kolega, sa svoje nema ni jedne fotografije. UDBA je nadzirala cijelu crkvu. Fotografi, neki i sami doušnici, nisu Anti predali ni jednu snimku. Kako je te 1959. u općem progonu svećenstva velečasni Miro Petrović završio u zatvoru, Don Anto je privremeno preuzeo njegovo mjesto u Kaknju, starom rudarskom mjestu. Tu je nakon nekoliko mjeseci katehiziranja na vjeronauku okupio oko 620 djece i mladeži. U partijskom su komitetu bili zaprepašteni. I ovaj meni iz komiteta, pa kaže, pa jesi ti lud. Mi smo onoga tvoj Miru Petrovića uopsili za 200 djece, a ti imaš 600. Preko zabranite mi počeo se ja poslušati. I onda nisu mi zabranili, nego su isprovocirali jedna muslimanka, Đula se zvala. I hođa nije dao da se pokopam u muslimanskog groblja zato što se napila rake za ime Ramazana. UDBA mu je namjestila klopku. Kako bi izazvao incident, komitet je naredio da se Đula pokopa na katoličkom groblju, čemu se Don Anto oštro suprotstavio. Događaja koji je uslijedio ne bi se dosjetio ni pisac nekoga romana. I kad su iskopali svu zemlju, i ovaj iz općine naređuje, sad spuštaj Đulu, a ja skočio u grob i rekao, samo mene živa i mrtvo Đulu zajedno. Drugačije ne može.
Onda narod počeo vriskati, jauk, joj, to je vrisak, jauk, kuku, kuku. Došao jedan do mene, kaže, opsao mi Boga i kaže, ostao bi ti tu, leže da ti nije ovoga naroda. Eto ti dva stražara, dva milicionera sa nekim automatom, marširaju ispred mene. Dolazi jedan i repetira i kaže, druže Pope, u ime zakona izlazi iz groba. Rekao, hoću, hoću, izaću. Dok su bili političari i općinari, ja sam se borio za katoličko groblje. Sad kad došli mitraljezi, sad nisam dužan se borio. I onda ja. Zbog svega, Don Anto je kažnjen s mjesec dana zatvora, a UDBA ga je protjerala iz kaknja. Razlog je zapravo bila njegova borba za vjeronauk, za obnovu vjerskog života. Dolazi šef UDBA Bosne i Hercegovine, zadužen za kler, bio dakle poseban odjel. Zvao se Fehim Halilović. Jedan vrlo inteligentan UDBAš, jako inteligentan. A mi smo ga svećnici zvali, imali smo šifru pa ga zvali Abbas Nullius. To je neki latinski stari, znači biskup koji nema biskupije. Dok su ovdje u Hrvatskoj imali samo jednog biskupa, mi smo u Bosni imali dvojicu. Imali ovoga od pape i ovoga od UDBA. I taj Abbas Nullius kaže mom nadbiskupu Laupoviću, morat ćemo vam Bakovića ponovo apsiti. Onda nadbiskup me branio jedan, pa nemojte ga, već je bio 4 godine u zatvoru, vidite da ima slabe pluće, ima kavernu, morat ćemo ga. Onda nadbiskup kaže, eto, nemojte ga ovaj, u zatvor, ja ću ga dati u župu koja je gore nego zatvora. Tako je Don Anto 1960. otjeran u Koričane, zabito selo na Vlašić planini, na samom vrhu Bosne. UDBA se zadovoljila, jer u Koričanima, po njezinu sudu, već ozloglašeni Baković nije imao nikakvo polje rada, ali se prevarila. Don Anto je i tu, na dalekom Vlašiću, razvio vjersku djelatnost među mladima, brinuo se za njihovo školovanje. I zaradim 6 godina robije. Zašto? U Koričanima je Baković proveo 2 godine i 3 mjeseca i za to vrijeme položio sve razlike ispita i diplomirao, a odslušao je i obavezne seminare te napisao 2 radnje za 7. doktorantsku godinu. U travnju 1963. godine trebao je polagati licencijat, ali je mjesec dana prije toga lišen slobode i na Okružnom sudu u Travniku osuđena 6 godina strogog zatvora. Partija je imala svoju priču, a Baković je tvrdio da mu sude zbog karitativnog rada s djecom. Zato što je obuvao bosu djecu, zato što je liječio bolesnu djecu, zato što je 23 darovita dječaka poslao na daljnje školovanje u Travnik i na više mjesta u Hrvatskoj. Najbliža 8-godišnja škola bila je u srpskom selu Vitovlju, nekoliko sati hoda pješice, a prijevoza nije bilo, pa tako ni jedan hrvatski dječak iz Koričana ne bi mogao završiti 8-godišnju školu. Danas u Koričanima, u Republici Srpskoj, umjesto 600 Hrvata kao nekad, živi samo 20-ak. Ovih dana Don Anto Baković posjetio je zatvor u Zenici, gdje ga je 1962. čekala nova, najduža robija. Dok promiču lijepi bosanski krajolici, na njegovu licu nema mržnje. Tek se osjeća prigušena sjeta na teške godine izgubljene mladosti. Najljepše doba proveo je po Titovim zatvorima. Promijenio ih je više nego svojih župa. 4 je puta osuđena ukupno 10 godina i 3 mjeseca zatvora, pa je među svećenicima svoje generacije najbrutalnije osjetio tešku komunističku ruku. To je ta ulica koju sad praktično sa kolodvora idemo prema zatvoru. U staroj kaznioni sada je uvaženi gost uprave, posebno zamjenika upravitelja, susretljivog Josipa Pojavnika. Osjetite se, matični broj 8986/1. To su upisio, pa biće u redu.
A ovdje su i ostali osuđenici. Pokazuju mu stari popis nekadašnjih zatučenika s njegovim imenom. Malo mi tu slučajno Milovoja će kladi. Četvrta ili peta, tu ste bili. Da. Ovo je jedinica. 1, 2, 3, 4, 5. 5, tako nešto, točno 5. I drugi put dođem isto u nju. Opet u istu sobu. Zenička staklara zatvor je u zatvoru. Staklara se zove jer joj je krov od stakla. Pa su ljeti mesnosne vrućine, a zimi stalne hladnoće. Godine 1964. Po drugi puta sam se vratio u staklaru. Sa kaznom od 6 godina strogog zatvora. Teški su i mučni osjećaji koji čovjeka obuzmaju kada se po drugi puta nađe u zemljičkoj staklari. Ostao mi je u sjećanju taj moj drugi dolazak u staklaru. Slučaj je htio da su me smjestili u čeliju broj 32, u kojoj sam bio i prvi puta. Upamtio sam taj broj jer je kuća mojih roditelja u Sarajevu bila u Masarikovoj 32. Stražar me ubacio u čeliju i bez riječi otišao zalupivši za sobom teškim vratima. Strašni su me osjećaji obuzimali pri sjećanju da sam u toj čeliji bio i za vrijeme moje prve kazne. Kleknuo sam i sav u suzama šaptao riječi. Osuđeni svećeniče, velečasni robijašu, ova je stakala sada tvoja crkvica, a ova čelija je tvoj oltar. Gospodin sada od tebe ne traži da proučavaš mudre i učene teologe i da se baviš koncilom, nego Gospodin sada od tebe traži žrtvu i trpljenje. Umjesto sabiranja zrnaca biblijske mudrosti čeka te tucanje kamena, a umjesto propovjedanja Isusovoga evanđelja sada ćeš izgrađivati Titov socijalizam. Zato prikazuj svaki dan ove svoje teške robije za uspjeh koncila. Plakao sam dok je bilo suza, a prestao sam plakati kad je nestalo. No bio sam sretan i psihički smiren kada sam shvatio da su za uspjeh koncila, osim aktivnosti i molitve, potrebni trpljenje i žrtva, te da je mene zapala ta čast. Sjećate se krstača i Isusova će krstača. Znate šta je? Još uvijek imaju, nisu ukinute. Stoje tu, još je kao muzejska vrednost. Na robiji je Don Anto, najprije u Zenici, a poslije u Foči, radio najteže fizičke poslove. Na ciglani, u ljevaonici i kamenolomu, a najviše na građevinama. S osmihom kaže da je zaradio i diplomu kvalificiranog majstora zidara. Najteže mu je palo to što zbog umora tijekom robijaških godina nije mogao pročitati ni jednu jedinu knjigu. Iako je komunistička vlast htjela Don Antu slomiti i poniziti, svesti na stupanj vjerske i ljudske beznačajnosti, on je, može se reći, sam oko glave savijao vijenac narodnog poštovanja. Poslije robije, famozni udbaš Halilović nije dopuštao da dobije župu u rodnoj Bosni. Zato je upućen u Skopsku biskupiju, koja ga je poslala u Janjevo, zabito mjesto na Kosovu, gdje 700 godina žive Hrvati, potomci starih Dubrovčana, no zaboravljeni od svih. Tako sam ja protjeran u stvari nakon 6 godina robije. Protjeran iz Bosne, samo da ne kvarim mladi kler u Bosni sa svojim nekim idejama. To zvali lude ideje Ante Bakovića. Janjevčani su ga odmah prigrlili. Uostalom, bio je prvi župnik Hrvat u njihovu kraju poslije 100 godina. Don Anto je uskoro uspostavio veze s Dubrovnikom, pri čemu mu je svestrano pomagala cijenjena povjesničarka Dubravka Beritić. Spoznaja o Dubrovčanima na Kosovu iznenadila je i sam Dubrovnik. Na Don Antin poziv u Janjevo je stiglo njegovo službeno izaslanstvo.
I ovi primitivci u Prištini ne prime. I oni ne znaju kuda će. Dolaze kao delegacija općine, a ne prima i općina, ne prima i grad Priština, ne prima i niko. I sad dolaze, a dolaze da idu u Janjevo i da Janjevo dočeka. A ja dignem na noge 5000, mislim da niko nije ostao u noge, niko nije ostao u kući. Dignem 5000 ljudi na noge. Dočekao je tu, Donja Mahala, prebaci mi gori u Gornju Mahalu. Ova kaže, ovo nikad Jovanka nije ovako doživjela, ovaj ni drug Tito, ovakav doček, kako su delegacija nakon 700 godina. To nije bilo bez plaća. Najveće bogatstvo Janjeva nisu njihove stare livnice u kojima su mogli do savršenstva livati sve što je oko ljudsko vidjelo. Nego je najveće bogatstvo bilo Janjeva u brojnoj djeci. Ono što je možda Dubrovniku falilo i manjkalo. Tako da sam ja bio konkretan, odmah predložio da uzmu nekoliko djece na školovanje. Ja inače nisam glazben. Kad sam vidio da imam na đačkoj misi oko 700 djece, svi su pjevaju ko anđeli. Angažirao sam prvo jednog glazbenika, profesionalnog, jednog profesora mladog, Jospa Perčinlića, koliko je dirigent bio u Janjevu. Plaćao ga od svojih osobnih prihoda, što je to malo ko znao u Janjevu, jer nisam htio pričati. Tako je nastao iznimno glazbeno nadareni dječji zbor, s vremenom najbolji u Jugoslaviji. Kad je pjevao na državnim priredbama, nosio je ime Vatroslav Lisinski. U crkvi je nastupao pod nazivom Bijeli anđeli, odjeven u lijepe bijele odore. Nastup Bijelih anđela na skopskoj televiziji bio je prava senzacija u komunističkoj Jugoslaviji. Čuveni i omiljeni zagrebački biskup, pokojni Mijo Škvorc, duhovito je komentirao nastup Bijelih anđela pred jugoslavenskom televizijom ovim riječima. Mi biskupi kucamo na vrata jugoslavenske televizije i ne možemo ući, a Don Anto Baković sa svojim je Bijelim anđelima ušao kroz prozor. Don Anto je mladog Perčinlića uvijek stavljao pred velike izazove. Iznimno zahtjevnu pjesmu Čače moj istarskog skladatelja Ivana Matečića Ronjgova upravo mu je nametnuo. Prvo Perčinić protestirao protiv mene. Ovaj, zove me ludi pop, molim te, to niko ne pija u Zagrebu, a hoće onda pija u selu jednom Janjevu. Ne pitam te ništa, vjerujem pa ćemo biti, ako ne ide, ne ide, ako ide, ide. Nakon 15 dana pita Joža, šuti, recimo će biti, znam da hoće biti. Ja sam jedan od tih Bijelih anđela koje je stvorio Don Ante Baković i dirigent Josip Perčinlić. Dolaskom Don Bakovića u Janjevu ostvarili se naši dječački snovi. To je nešto što se ne može opisati, ne može se riječju reći. Bijeli su anđeli na dubrovačkim ljetnim igrama izazvali pravu senzaciju. Glasoviti je dječji zbor nastupao posvuda u Jugoslaviji, na domaćim televizijama i u mnogim europskim gradovima pred razdraganom publikom. Ipak Don Antu i janjevačke mališane najviše je dojmio susret s papom Pavlom VI. Uz ostalo pjevali su papi glasovitu Odu radosti, kao da je Don Anto predvidio da će to biti himna buduće Evropske unije. Bili smo posebno primljeni kod pape i bili su anđeli otpjevali tri pjesme. To je mali koncert, mini koncert. Papa je čitao vrijeme mene zagrlio. Jeste vi bili 10 godina u zatvoru? Inkarčer, dječjani inkarčer, to sam razumio. Dječi, da me pitao, da ja sam. Pa onda me zagrlio i čitao vrijeme. Tako da sam ja mislio da je papu i pozvalo. I dočekali smo kraj koncerta zagrljeni. I djeca se skoro igrali s papom. Evo slike. Evo vidite, pogledajte vi to. Ima ljepši slika. Došao papa među djecu. Pa mu djeca ljubili papuče. Pjeli papuče. Papi ljubili. I tako. Don Anto je u mnogome uljepšao zapušteno Janjevo.
Izgradio je župni pastoralni centar, zatim novu cestu od crkve do groblja. Don Anto nije imao dlake na jeziku. On je čak obavestio širu evropsku javnost da postoji mjesto Hrvatsko Janjevo koje ima puno djece, a nema vode. Janjevo umire žedno. I to se čulo čak i preko nekih radiopostaja iz Španjolske, da postoji Janjevo koje je žedno i onda su počeli i napravili su vodovod u Janjevo. Ja vjerujem da je to djelo Anta Bakovića, da nije rekao Janjevo je žedno, a puno djece, a nema vode. Don Anto je odlučio izdati seriju Duhovne hrvatske pučke pjesme na pločama. Prelijepe su pjesme u izvedbi Bijelih anđela preplavile i Hrvatsku i inozemstvo. Nakon 40 godina nije mi bilo žao svih napora, jer u jednoj provinciji pjevati Beethovena, Mozarta i dan danas je velika stvar. Život u zboru i to vrijeme koje sam proveo u zboru pjevajući kasnije na toj turneji po zemljama bivše države Hrvatska, Bosna, Hercegovina i Slovenija u velikoj mjeri su mi odredili i kasniji moj život. I dan danas sam ostao u glazbi, pjevam u zboru Janjevo i u klapi Janjevo. Moj odlazak iz Janjeva bio jako zanimljiv i tužan. O tome zna svaki Janjevac. Da kažem da onaj dan kad sam ja razrešen dužnosti župnika, službeno policija proglasila vanredno stanje u Janjevu. Došao je biskup u pratnji autobusa od 50 milicajaca. Puno autobus koji su zauzeli sva prilaze crkvi i nije me dao narod. I to je dugo trajalo. U srcima Janjevčana, danas nažalost izbjeglih s Kosova, Don Anto je ostavio dubok trag. Učvrstio im je samopouzdanje, priklonio ih još više hrvatskoj pripadnosti. Za hodočašća u Rim i papa Ivan Pavao II. Obraćao se nadaleko poznatim Janjevčanima, toplim riječima, i to na hrvatskom jeziku. Dobrodošli, dragi Janjevčani. Ponosni na svoju slavnu povijest, koja je sastavni dio povijesti hrvatskoga naroda. Uvijek kao iskreni katolici budite svjedoci i promičatelji Kristova mira i ljubavi. Nedavno je Don Anto posjetio Maglaj, svoju posljednju župu, u koju je stigao 1975. godine. U sebi je nosio nove ideje i dugoročne vizije, u želji da svoju nabujalu duhovnu snagu bez ostatka založi za dobro katoličkih vjernika, ali i svih tamošnjih ljudi. Kazati. Kad su dobri temelji, lako je nastaviti. Bio je prisutan strah, ali ne samo kod partije, nego i na Kaptolu i kod crkve vrbosanske. Da li ću ja ovdje u Bosni osnovati opet bosanske bijele anđele? Toga su se bojali. I tako sam dobio Maglaj uz obrazloženje i uz uvjerenje da tamo nema mogućnosti razviti onu djelatnost koju sam razvio u Janjevu. I točno i nemam. U Maglaju sam došao na druge ideje. Prvo je to bilo vrijeme kad se počelo pričati da će Leopold Mandić biti proglašen blaženikom. Dakle, Hrvati dobijaju novog blaženika. Pa ćemo, već sam govorio da moram novu crkvu praviti. Pa ako i novu crkvu napravimo, bit će prva crkva sagrađena u čast Leopolda. Ja napišem dopis ordinarijatu da je narod pristao i za čas dobijem dozvolu od biskupije da se onog dana kada Leopold Mandić bude proglašen blaženikom, da od tada župa Maglaj uzme njega za zaštitnika.
adorazione preabita e divinus opes e pius implorata. Beatum atos. I tako smo to mi u Magali počeli štovati Leopolda Mandića i tako se radilo svetište. Ali nije se radilo svetište samo ono vanjsko, građevinsko, cigle, kamena, stakla i umjetničkih dijela, nego duhovno svetište. I počnemo graditi crkvu. Super moderna crkva, nekoliko hrvatskih umjetnika je radilo na njenom uređenju. Sve novo, moćnik prekrasan, veliki oltar, klupe, orgulje. To je unikum, unikat, bolje rečeno. Jeste da je Magla prva crkva u ondašnjoj Jugoslaviji koja je uvela podno grijanje. I šta da govorim, djela govore sama. 2000 ruža zasađeno, oko 3000 drugog cvijeća. I što je najbitnije i najoriginalnije, jedan trg ispred crkve koji je kao čilim od kamena i kulira. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nas se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nas se. Duše, sveti Bože, dok Don Anto s današnjim župnikom, velečasnim Jakovom Filipovićem, služi svetu misu, vrijedi spomenuti još jednu njegovu ideju, onu o bosanskoj gospi. Sveti Leopolde, ljubitelju Euharistije. Bilo je to nakon 80. Tito umro, počelo se pričati da će izbiti građanski rat. Ja jedan šetajući, moleći kruncu u Leopoldovom parku, zamislio sam jedna svjećica kad se upali, ipak je neko svjetlo. Tako sam ja zamislio šta ja mogu Magle ništa, ali mogu bar jednu svećicu paliti. A ta se svećica zove Bosanska gospa. Ja sam ga upoznao sa pokojnim slikarem svećenikom Latkovićem, Zlatkom. I u novoj knjizi se i slika nalazi gdje je pokušao reći da bi ta majka Marija, Isusova majka konkretno, mogla biti elemena zajedništva za sve koji su u Bosni, jer zapravo sve su to porijeklom vjerskim djeca Abrahamova, dakle u širem smislu biblijsko-kuranski narod, gdje je Marija svuda istaknuta. Kod katolika je ona gospa, bogorodica, kod Srba pravoslavnih isto tako bogorodica i vladičica, kod muslimana vrlo cijenjena majka i Isus i sina Mirjam, ali uvijek je to osoba koju svi shvaćaju prije svega kao majku. I to je ono što bi te tri vjere i zapravo sve ljude dobre volje trebalo skupiti u lik majke. I nije čudo što takav Baković koji tako doživljava majku onda postaje i jedan od najvećih naših promicatelja plodnosti. Šta god počne, sve luda je Dejan Tebakovića. I tako sam ja malo popustio, nisam bio uporan. Pa sam tu gospod nazvao gospod od pobjede. Ali slika je napravljena prije rata. Lijepo se vidi točno kako gospod svojim plaštem štiti Srbina i muslimana i Hrvata. U Maglaju je Don Anto uveo Leopoldove srijede kao dan molitve i ispovjedi. Tiskao je i mali molitvenik za džep, kako bi ga vjernici imali pri ruci svaki dan. Kad je ono silno mnoštvo koje je došlo na blagdan dočulo da Isus dolazi u Jeruzalem, uzeše palmine grane i pohitaše mu u susret. U vjernička je srca usadio i biblijske poruke, tada na originalan i najmoderniji način. Pripremio je izabrane tekstove Biblije u 7 kaseta koje su govorili poznati dramski umjetnici Vanja Drah, Tom Kolonza, Sven Lasta i Zlatko Crnković. Deseci tisuća kaseta otišlo je u vjerničke ruke, posebno u iseljenoj Hrvatskoj, gdje su ih roditelji rado naručivali, ne samo iz vjerskih razloga, nego i zbog djece da uče lijepi hrvatski jezik. I danas su ti biblijski izvaci vrlo traženi, sada na CD tehnici. Doći će dani na tebe, kad će te opkoliti tvoji neprijatelji opkopom, okružit će te i pritisnuti sa svih strana. A onda je komunistička vlast ponovno udarila. Kad je bila kanonizacija Leopolda Mandića, onda sam ja došao na ideju da umjesto autobusa da
naručim jedan vlak hodočasnički, specijalni vlak. I sve bilo u redu, vlak je krenuo iz Ploča, pa je pokupio hodočasnike u Mostaru. Tamo je sjeo taj hodočasnički vlak biskup Pavo Žanić. Onda je došao u Sarajevo, pa u Zenicu, Magla, razumije se, Doboj i u Zagrebu. Meni je oduzeta putnica. I sad, onaj prizor nikad ne mogu zaboraviti, vlak. Išao sam moliti, intervenirati, međutim, bili su neumoljivi. Vlak može ići, hodočasnici mogu ići, ali ti, Anto Bakoviću, ne možeš ići. I ja sam, šta ću, sišao s vlaka, vlak je krenuo, mašem ja, putnice, oni meni plaću, oni plaćem ja. I ode vlak za Rim, a ja ostanem u Zagrebu. Kad je tiskao prvo izdanje svoje knjige Naš Bogdan, UDBA ga je zapljenila na dan promocije. Samo zato jer je na slici s mnoštvom ljudi otkrila jedva zamjetnu crveno-bijelo-plavu zastavu bez petokrake. Naposljetku je cijela naklada ipak vraćena autoru. Tijekom svih svojih djelatnosti, svih akcija, svega što je radio, ne treba zaboraviti da je Baković i iznimno trpio i još uvijek trpi opterećen mnogim bolestima. Do sada je 3 puta operirao kralježnicu, a svaka ta operacija donijela mu je mjesece boli. Posljednju je operaciju uspješno izveo poznati liječnik, profesor dr. Josip Paladino. O posljedicama robije ne treba ni govoriti. Izbijeni zubi, kaverne na plućima, srčane bolesti, kronični išijas i čirevi na želucu. Donanti najteže pada kada dragocjeno vrijeme mora trošiti liječeći se po ambulantama, bolnicama i toplicama. Ondje su ga mnogi upamtili po kovčegu knjiga i raznih drugih materijala koje uporno donosi sa sobom kako bi prikratio vrijeme liječenja. Kada je jednog dana nadbiskup Jozinović došao meni u vizitaciju, najavljujući da će me brzo staviti u mirovinu i da sredim sve knjige. I on je došao oko 8 sati i bio je do prilike do 9:30, kad u to vrijeme autobusi, policija, milicija upada unutra i upadaju i kažu: mi smo služba državne bezbednosti i imamo nalog za pretres rumskog stana. I nadbiskup je samo lijepo rekao: eto, nemojte ga puno gnaviti. I otišao je. Oni su ostali do 2 sata u noć. Tada sam shvatio da moju mirovinu traži i moj nadbiskupa i šef UDBA. Smetam svima. I nisam se bunio ni protivio. Pomolio sam se Duhu Svetom za rasvjetljenje šta ću i kako ću. Obavio sam male duhovne vježbe. I već za vrijeme tih duhovnih vježbi napravio plan moga rada. Tako da sam postupio onako da parafraziram čuvenu Krležinu stihove: mislili su da je konec, a bil je tek početek. Gledali ste prvi dio filma Don Anto Baković, od mlade do zlatne mise. U drugom dijelu, taj patnik za katoličku vjeru i hrvatski domoljub svjedočio novim stranicama svoga burnog životopisa.